Hvaljen Isus i Marija, dragi Hercegovci, Hercegovke, Hrvati, Hrvatice, prelijepo je biti opet ponovno s vama, tu u našoj Čapljini. Čuje se, a i vidi se, da će večeras biti prelijepo nama ovdje zajedno s vama. O, koliko lijepih uspomena nosimo ja i moj bend, mi obilazimo, znate i sami, kud sve ne, ali opet lijepo je doći ovdje kao doma. Zato, evo, lijepo vam hvala na ovoj toploj prijateljskoj atmosferi. Pa dobro, nije ni čudo, imamo puno prijatelja, ja i moj bend ovdje tu kod vas. Pa evo, volio bih istaknuti jednoga maloga, Antu, koji se u Zagrebu bori s teškom bolešću. A silno bih htio biti ovdje. Zato jedan njemu veliki pljesak. Tako je. I bori se Ante. S nama je udruga Vedri osmijeh, koji su često na našim koncertima. To su naša djeca s posebnim potrebama. Uvijek smo s vama, a vidim da ste vi s nama. Hvala vam. Evo, ova atmosfera zaista je prelijepa. Moramo organizatore pohvaliti koji su tako gostoprimstvo mome bendu i meni danas ovdje napravili, i gradonačelniku Smiljanu Ljubinovi, svima dragim prijateljima. Hvala. Šta mi je sad radio?